Sede Vita. Sede Vita. Beljas, Paez. Beljas, Beljas, Tavareš, razigrano sve za Juliusa Paeza. Bilepić, palota ponovno do Roka. Ukić, hoće li ući prva? Hoće! Zabija svoje prve poene. Arapović sa Paezom. Arapović, lijepo, elegantno, okret, dobar, napadački. I nova trica. Nova trica za CD Vitu. Puno toga se treba poklopiti. Oriol Pauli nije gotovo ni igrao u prvoj utakmici. 20-godišnji Pauli. Kod kuće, inače Marit je jedina momčad koja je uspjela pobijediti Gran Canariju u Europi ove sezone. Nabila na dosta teško u gužvu, Juli je tamo bio i Juli je na Babiću, Barać ide u još jedan blok, Ukić je ostao sada 1-1. Će li šututi Ukić, hoće i pogodit će! Odgovara španjolski zrak, 18 poena i ponajbolji igrač CD Vite uz Bilana u prvom ogledu. A evo kako se rješava CD Vitina obrana. Nadamo se rokovih 30 minuta, recimo od prilike na ovoj utakmici. Treba sada prvo izjednačiti koš, slobodno bacanje, bravo Stanko! Dva najiskusnija vode CD Vitu na ovoj utakmici. Ukić, Pilepić, hoće li pogoditi Pilepić? Hoće! Dobar ulazak u prvo poluvreme CD Vite, dobar ulazak u drugo. Njuli, Paez, možeš li promašiti? Ne možeš, Kyle Kjurik zabija sve. 54-51, Gordić, Bilan, Delaš, treba to ući, ušlo je nekako. Gordić, bio je na njemu O'Leary, Gordić se sam uvukao u probleme i evo Gran Canarije, evo tipičnih koševa ove momčadi, kažnjavaju svaku pogrešku. Gordić je izgubio loptu, nije bilo nikoga da zatvori ovaj brzi protuudar i 7 koševa prednosti domaćina. Ipak 61-56. Ukić, Zupčić je pri šutu, ulazi trica Zupčića, 65-63. 35, trica Gran Canarije, nisko za tu momčad u ovom natjecanju. Zupčić je ispao, Kjurik na šutu i Kjurik pogađa. Kyle Kjurik, rasni strelac. Barać, vučio se na šut i redovito to pogađa Stanko Barać.